imate san koji vas pokreće, nije teško marljivo raditi da ga ostvarite. Naći inspiraciju i uložiti cijelog sebe. Koristiti svo dostupno znanje i bogato iskustvo, vladati modernim tehnologijama, dati svoj maksimum jer naš je san poseban. Bosnalijek je priznata i progresivna farmaceutska kompanija koja uspješno konkurira na globalnom farmaceutskom tržištu. Uspjeh dugujemo vrhunskim stručnjacima i kontinuiranom usavršavanju, savremenim laboratorijama i proizvodnim pogonima, strogoj kontroli proizvoda koje izvozimo na 3 kontinenta. Poštujemo najviše standarde kvaliteta, uključujući i brigu o zaštiti okoline. Bosnalijek, služimo zdravlju da zdravlje služi nas.